svjetlo riječi. Poštovani gledatelji, srdačno vas pozdravljamo na početku emisije Širimo svjetlo. U današnjoj emisiji predstavit ćemo vam najnoviji broj revije Svjetlo riječi, koju smo u potpunosti posvetili Božiću sa željom da nam svima donese mir i veselje. Za naslovnicu revije odabrali smo fotografiju koja nas je osvojila na prvo gledanje, a vjerujem kako će i vas. Naime, radi se o sceni iz filma Dijete Krist koja jednostavno zrači spokojom, mirom i radošću. Dijete bezbrižno spava u majčinom naručju, a Marijin pogled je nešto što svi odavno žeđamo vidjeti oko sebe i na sebi. Pogled pun povjerenja, nutarnje svečanosti, zadovoljstva i smisla. Takvo lice samo može roditi smirena, smislom ispunjena duša. Pretenciozno je u ovim vremenima govoriti o miru i veselju ako ih shvaćamo kao nešto što dolazi izvana, što se kupuje i s čim se raspolaže. Mi o tome uopće ne govorimo. O tome nam svaki dan govore shopping centri koji su nam i Božić proturili kao svoj trademark. Mi govorimo o miru kojeg može darovati samo onaj tko je sam mir, Isus Krist. I iz toga mira se jedino može roditi trajno veselje koje ne može ništa umanjiti pa ni današnja pandemija koronavirusa. Novorođeni kralj Isus Krist već 2020. godinu strpljivo kuca na vrata ljudskog srca kako bi se upravo tu rodio, jer samo tako može zagrliti čovjeka i njegov život. Upravo je to misao vodilja koja prožima sve naše tekstove u božićnom broju revije. A što vam još preporučujemo, pogledajte u nastavku emisije koju smo snimili u Kreševu, malom pitoresknom gradiću nadomak Sarajeva. Kolijevka moga mjesta su vrta, u naručju šume bilo mu kuca i pogled stalno stanovniku kuca. Na prošlost slavu okršaja tvrda. Poštovani gledatelji, nalazimo se u Kreševu, znamenitom bosansko-hercegovačkom gradiću u kojemu je smješten i Franjevački samostan. A više o mjestu i samostanu reći će nam gvardijan Fra Josip Tomas. Bosanski kraljeva, prošlost i priča, veliku ljubav. Nalazimo se u starom gradiću Kreševo, gdje je smješten naš stari drevni samostan, samostan Svete Katarine, ispred crkve Uznesenja Blažene Djevice Marije. Gradić Kreševo poznat je po svojim zanatljama, majstorima, koji svoju povijest vuku još iz srednjeg vijeka, iz vremena trgovine sa Dubrovačkom republikom, zatim u osmanskom vremenu. To je uistinu bogat gradić i svojom poviješću, svojom tradicijom i svojim zanatima. U takvom gradiću, tradicionalnom starom Kreševu, nalazi se naš drevni samostan, samostan Svete Katarine sa svojom crkvom Uznesenja Blažene Djevice Marije. Samostan je bogat svojim i kulturnim i povijesnim blagom, ima i svoj Franjevački muzej koji je 2010. godine krenuo sa gradnjom nove zgrade muzeja i sa svojim bogatim eksponatima. Puno je spomenika kulture, bilo da se radi o starim slikama, bilo da se radi o starim predmetima, našlo svoje mjesto u toj novoj zgradi muzeja i u crkvi Uznesenja Blažene Djevice Marije. Crkva je novijeg datuma, građena je 1965. Od umjetnina tih starih slika također imamo i novi umjetnost, veliki vitraj od Dulčića koji je izgradio Đuro Politika, zatim imamo Dulčićeve mozaike na pročelju crkve i jedan impozantan put križa od Đure Sedera. Sve pozivam dobronamjerne putnike koji budu prolazili pored Kreševa da navrate u Kreševo koje nije daleko od novo izgrađene autoceste, jer u Kreševo se uistinu ima što vidjeti. Bilo da se radi o našem Franjevačkom muzeju, crkvi i prirodnim bogatstvima, jer u blizini se nalazi i selo Vranci i stari Rimski most. Sve vas pozdravljam i dobro nam došli u Kreševo.
božićnom vremenu pogled nam je često usmjeren prema Betlehemu gdje se rodio Isus. A jeste li se ikada upitali koje značenje ima Betlehem u hebrejskom i arapskom jeziku? Je li Betlehem mjesto hrama? Koje mu je kršćansko značenje? Sve ovo objasnio je vrsni bibličar fra Darko Tepert. U božićnoj temi broja autor fra Nikica Vujica čitatelje uvodi u pravi i istinski smisao Božića. Naglašava kako je roditeljska ljubav na zemlji najbliži i najočitiji primjer Božje ljubavi prema čovjeku, te kako materijalno nije cilj i smisao naših života. Na koji način je Božić povezan sa siromaštvom, radošću i mirom? Na što nas Božić i ove godine poziva? Sveti Franjo je na taj zov odgovorio riječima: Kriste, ti si radost. A kako mi možemo ovoga Božića odgovoriti na Božju ljubav prema nama? Pročitajte u svjetlu riječi. Skoro svi politički analitičari gotovo su jednoglasni kako lokalni izbori u Bosni i Hercegovini bude nadu u svjetliju budućnost. A je li tomu doista tako? Osim Sarajeva sve po starom, kaže fra Petar Jeleć u svome članku. A o čemu se radi, pročitajte u svom primjerku svjetla riječi. Među samostanima Franjevačke provincije Bosne Srebrene posebno mjesto zauzimaju tri koja nazivamo drevnima. To su u Kraljevoj Sutjesci, Fojnici i Kreševu, gdje se danas i nalazimo. Koliko god ovdje boravio, čovjek ne može upoznati sva povijesno, kulturna i prirodna bogatstva koja mu Kreševo ima pokazati i čuti ono što mu kreševski puk i fratri imaju s ponosom ispripovjediti. Uistinu, imaju na što biti ponosni i to ljubomorno čuvati. Što fra Anton Jogašić misli kada za Kreševo kaže da je to neiscrpljeni bosanski majdan? Pročitajte u novoj reportaži Svjetla riječi. U ovom vremenu pandemije koronavirusa često se pitamo kako odgovoriti izazovima koji su stavljeni pred nas. Što će biti sutra? Koliko je novo oboljelih? Kako ćemo proslaviti nadolazeći blagdan? Zanimljiv će biti ovaj Božić i sve ostalo što vežemo uz Božić. Naše navike i običaji bit će u ringu s trenutnom situacijom. Zapravo, ove godine više nego ikada sve vodi do štalice. Josip i Marija nisu nigdje mogli pronaći smještaj, a i gdje ga je bilo nisu ih primali. Bili su prisiljeni smjestiti se u trošnoj štalici. Riječi s ovo naše suradnice Viktorije Banić koja nam poručuje: ostanite i ovoga Božića s onima koje volite. Tranzicijske države na prostorima bivše države ni nakon 3 desetljeća nisu uspjele ukloniti klice međusobnih nacionalnih animoziteta proizišlih iz krvavoga sukoba uzrokovanog idejom o stvaranju Velike Srbije. Kako to da i danas, godinama poslije Daytona, nacionalne vođe rade na daljnoj destabilizaciji Bosne i Hercegovine? U čemu se to ogleda na našoj društveno-političkoj sceni? S druge strane, što se događa na polju aktualnog pitanja ekumenskog dijaloga između Katoličke crkve i Srpske pravoslavne crkve? Što se događa sa savezništvom i ekumenizmom? Ovim pitanjima profesor dr. Fra Marko Karamatić posvetio je ovomjesečnu rubriku Retrospektiva. U novom broju revije odlučili smo vam predstaviti Franjevački svjetovni red te otkriti razloge koji privlače i danas mnoge generacije da i danas pristupe ovom bratstvu. Na ova pitanja u središnjem intervjuu revije odgovore nam je dao Marijan Begić, dugogodišnji član i ministar Bosanskog područnog bratstva Franjevačkog svjetovnog reda Kraljica Katarina. Na stranicama novoga broja Svjetla riječi donosimo vam i kratku reportažu o božićnim običajima u Kraljevoj Sutjesci. Vjerujemo, poštovani gledatelji, da se među vama nalaze i oni koji su rodom iz Kraljeve Sutjeske, te da će se rado prisjetiti Božića iz svoga djetinjstva. Dok je svugdje u svijetu prisutna užurbana predbožićna atmosfera, Kraljeva Sutjeska nas još i danas vraća u davna i sretnija vremena, ali i u istinsku duhovnu dimenziju pripreme i proslave Božića. Zajedno sa žiteljima Kraljeve Sutjeske prisjetila sam se božićnih običaja iz prošlosti i s vama ih podijelila u novome broju Svjetla riječi.
Ali to nije sve. Na 84 stranice obiteljske revije Svjetlo riječi pronađite još mnoštvo zanimljivoga i aktualnog sadržaja s područja vjere, društva i kulture. Ni ovoga mjeseca ne propustite rubriku Samotno mjesto, a profesor dr. Boris Beck piše pod naslovom Lomača taština, a fra Josip Ikić objašnjava što znači boraviti u Kristu, dok fra Damir Pavić piše o službenici Božjoj Marti Robin, koja je podnijela žrtvu za grešno čovječanstvo. Fra Anđelko Baron piše o franjevačkim promicateljima umjetnosti i kulture, a Tatjana Tajče-Cameron poručuje kako nam ne treba puno da bismo bili sretni na Božić. Rubriku posvećenu kulturi ispisuje Leona Sabolek, a gramatičke savjete donosi Ana Papić. Profesor dr. Dalibor Balijan tekstom i fotografijom u novom putopisu vodi nas u Južnu Koreju, a u književnosti bosanskih Franjevaca profesor dr. Ivo Pranjković piše o ljetopisu fra Nikole Lašvanina, ali i o životu i dijelu ovoga znamenitoga bosanskoga Franjevca. Ako se pitate koji je najljepši božićni dar, onda pročitajte izvrstan članak doktorice Elvire Kojić koja tvrdi da je oprostiti dužnicima najljepši dar njima i sebi. Sestra Jelena Antolović piše korisne savjete roditeljima i djeci, a za zdravstvene se pobrinuo fra Juro Marčinković, dok je recepte za kulinarske specijalitete priredila sestra Anđelka Jakovljević. Dok se danas često razgovara o različitim mirisima i okusima, ne treba zaboraviti da je miris i duhovno osjetilo, a na to nas podsjeća profesor dr. Ivica Raguž u Novoj Epimeteji. Poštovani gledatelji, ukoliko želite na jednom mjestu čitati o aktualnim temama s područja vjere, društva i kulture, onda je revija Svjetlo riječi pravi izbor za vas, jer Svjetlo riječi je revija za cijelu obitelj. Ukoliko još uvijek niste naš pretplatnik, postanite to već danas. Pozovite nas na 033 726 200 ili nam pišite na redakcija@svjetlorijeci.ba. Postanite i vi član velike obitelji Svjetla riječi kako bismo zajedno širili svjetlo. A svim našim dosadašnjim pretplatnicima, kao i vama koji ćete to tek postati, želimo čestit Božić te sretnu, blagoslovljenu, zdravu i uspješnu novu godinu. Dragi naši gledatelji i čitatelji, ukoliko imate bilo kakvo pitanje u vezi pretplate, javite nam se. Ovim putem želim da vam čestitam Božić i želim vam sretnu i uspješnu i blagoslovljenu 2021. godinu. S obzirom na tradiciju i uspješnost kroz povijest naše revije, mnogi gospodarstvenici su se odlučili oglašavati upravo u Svjetlu riječi. Ti isti su u božićnom izdanju čestitali Božić i sretnu novu godinu svojim sugrađanima. Uspješnost naše suradnje pravi je pokazatelj kako su stranice naše revije pravo mjesto za vašu reklamu. Ukoliko želite rezervirati mjesto za vašu reklamu u našoj reviji, kontaktirajte nas mailom na marketing@svjetlorijeci.ba ili nas pozovite na telefonski broj 033 726 200. A zajedno sa našim gospodarstvenicima i suradnicima i mi vam želimo sretan Božić i blagoslovljenu novu godinu. Poštovani gledatelji, na samom smo kraju emisije Širimo svjetlo. U lijepom Kreševu prezentirali smo vam samo jedan mali dio iz bogatog sadržaja revije Svjetlo riječi. Ako nas nazovete i pridružite se velikoj obitelji Svjetla riječi, svaki mjesec imat ćete u rukama 84 stranice pune vjere, društva i kulture. I na kraju, ne znamo hoćemo li ovaj Božić zbog pandemije moći slaviti u krugu svojih mnogobrojnih prijatelja i rodbine, to ne možemo znati, ali ono što znamo i trebamo znati jest da ga trebamo slaviti u društvu novorođenog kralja Isusa Krista. S tim mislima svi mi iz Svjetla riječi želimo vam sretan Božić, puno mira, zdravlja i veselja.